Dobrodan, moje ime je Chu, ja sam Koreac. Južnokoreanac Chu Ho-sung i njegov kolega Hu Jong-hun naredna dva mjeseca će umjesto južnokorejskim ulicama patrolirati zagrebačkim. Tako će i ove godine policijski službenici iz Republike Koreje raditi zajedno sa policijskim službenicima iz policijske uprave Zagrebačke u zajedničkim ophodnjama. Radit će u policijskim odorama korejske policije bez službenog naoružanja i bez primjene policijske ovlasti. Tako su se nakon dvije godine korona pauze na Zagrebačke ulice vratili policajci iz daleka Azije kako bi sa sve većim brojem turista u našem gradu i pomogli našim plavcima, ali naravno i turistima iz svoje zemlje. Sjajan projekt dolazaka policajaca iz drugih zemalja u Hrvatsku, prvenstveno zbog ovog turističkog interesa i starta, nekakvog prvog zapravo razloga, pokrenuo još 2006. godine. Tako da vam hvala osobno što ste to inicirali, jer takva suradnja i ovo što gosti vide svoje policajce u svojim uniformama na drugim teritorijama i drugim zemljama im daje, kao što je naravno rekla gospođa, osjećaj sigurnosti. Tako će dvojica policajaca iz Južne Koreje, Chu i Hu, surađivati tijekom srpnja i kolovoza s hrvatskim kolegama. Zaista je velika čast šetati i patrolirati ovako lijepim gradom kao što je Zagreb, ali općenito Hrvatskom koja ima dugu tradiciju. Hrvatske kolege dočekale su nas dobrodošlicom i očekujem narednih tjedana odličnu suradnju. Prvo, čast mi je biti dio ovog projekta i suradnje s hrvatskim kolegama. Drugo, naša misija je pružiti informacije i zaštititi naše turiste iz Južne Koreje. A zgodno je spomenuti i da se ove 2022. godine obilježava 30 godina diplomatske suradnje između Hrvatske i Južne Koreje. No za desetak dana će se policajcima iz Južne Koreje na zagrebačkim ulicama pridružiti i oni iz Kine. I ono što možemo evo i najaviti, od 15. srpnja nam dolaze i kolege iz Narodne Republike Kine, gdje također ćete ih vidjeti na području užeg centra grada. Tako se recimo ne začudite ako recimo 25. srpnja vidite policajce iz Kine na Jelačić placu, dok ono iz Južne Koreje na Zrinjicu. A sve kako bi ovo ljeto u Zagrebu bilo i turistima ugodnije, a naravno da ih i dođe više, bolje i našem gradskom budžetu. A do pandemije turisti iz Južne Koreje su uvijek bili među top 5, odnosno top 10. A vezano uz vaše drugo pitanje i za dolaske i noćenja korejskih gostiju, ovaj čas oni nisu u prvih pet, niti će to još u neko vrijeme biti, s obzirom da je situacija takva da Zagreb ovaj čas bilježi najveći broj noćenja iz Sjedinjenih Američkih Država, međutim ostale zemlje u top 10 su naši dragi gosti iz drugih europskih zemalja. Projekt Sigurna turistička destinacija 2022. u Zagrebu, ali i Splitu i Dubrovniku traje još od 2006. Do sada je sudjelovalo 910 policajaca iz čak 19 različitih zemalja. Hvala se iz MUP-a, odnosno Policijske uprave Zagrebačke.